Iza naziva Tipicross stoji uspostavni istraživački projekt razjašnjavanja tipičnosti vina i maslinovih ulja od hrvatskih domaćih sorti koji je danas predstavljen u Porečkom institutu. Znači ono što se za strane sorte, svjetske poznate sorte zna, za naš se samo naslučuje iz nekog empirijskog iskustvenog znanja. I želimo utvrditi tipične senzorne karakteristike vina i maslinovih ulja naših sorti, želimo utvrditi znači, tipične kemijske profile vina i maslinovih ulja od naših domaćih sorti, pronaći vezu između njih, znači vezu između kemije i onog što se osjeti kao tipično miris i okus. Istraživanjem će se utvrditi i kritične točke u proizvodnji kojima se može utjecati na tipičnost sorti. Jedan od ciljeva je ispitivanje tržišta, odnosno koliko je prepoznatljiva ta sortna tipičnost. Istraživanje se provodi, većina istraživanja na Institutu za poljoprivredu i turizam u Poreču. Projekt traje 3 godine, započeo je prije 2 mjeseca i završava sredinom 2018. Jedan dio manje će se baviti znači nekakvim najsuvremenijim tehnikama analitičke kemije, to jest taj dio analitičke kemije se zove metabolomika, taj dio će se obaviti u institutu u San Michele, u Fondazione Enudmah u Italiji. Nositelj projekta je Porečki institut, no na njemu sudjeluju i stručnjaci iz Instituta za jadranske kulture i melioraciju krša u Splitu te Medicinskog fakulteta u Rijeci. Premda je istraživanje usmjereno prvenstveno ka jačanju konkurentnosti hrvatske znanstvene zajednice, krajnji korisnici rezultata bit će proizvođači. Rezultati projekta bi trebali omogućiti da bolje razumiju te sortne karakteristike, sortnu tipičnost, da na osnovu toga, na osnovu objektivnih podataka, mjerljivih, znači objektivnih dokaza i činjenica, eventualno poboljšaju proizvodnju sa svrhom isticanja bolje kvalitete, isticanja te sortne tipičnosti kod vina i maslinovih ulja. Projekt je vrijedan 682 000 kuna, a financira ga Hrvatska zaklada za znanost.